Evo nas, znači, ponovno u našem studiju. Nezavisna istarska televizija je uvijek ovdje s vama, sa područjem cijele nam i drage zapadne Hrvatske, gdje je trenutačno, kao što čujemo, na svim mogućim zapadnim dijelovima Hrvatske, ulaz gostiju je uglavnom puno veći nego što je izlaz gostiju, što apsolutno za naše hoteljere znači nešto super, si trljaju ruke, bit će nešto novaca. Niko nije baš očekivao da će u toj mjeri gosti doći. Međutim, opet kako čujemo, s područja Opatije u Primorsko-goranskoj županiji, tu baš i nema puno gostiju. Pretpostavljamo da je više manje zbog mora da se gosti odlučuju više za Crikvenicu, otoke naše, ne znam, Poreč, Rovinj, Umag, sada di Croatia Open. Tu je doista onako, možemo reći, sve full i sve onako brije puno ljudi. A ja sad evo ovako, predlažem da mi, znači, možemo pogledati još jedan spot. Na 17. mjestu nam se nalazi vana koja je evo pala dosta, nismo dugo vremena vidjeli njezin fenomenalni spot, a stvar se zove Ja imam snage za to. Pa za sve goste koji su došli na naše područje, dajemo im snage za to da dođu iduću godinu i još idućih 15 godina i da imaju snage potrošiti brdo novaca. Ono, kod nas, dragi gosti, za vas pjesma Ja imam snage za to. Ivana kreće. Imam snage za to.